Već treću godinu za redom Srednja tehnička prometna škola sa svojim klubom mladih tehničara Dalmatinac putuje po cijeloj Hrvatskoj, a i šire, i osvaja medalje. Kako vam to sve polazi za rukom? Ja sam sretan kad mogu reći da to ne polazi meni za rukom, nego polazi našim, ne znam da li reći, učenicima i učenicama ili djeci, pa ću reći tim mladim ljudima koji znaju biti toliko vrijedni, kreativni i uspješni kad rade nešto što primijete kao dobro i zašto su motivirani, da je jednostavno u toj varijanti briga nas odraslih, bilo mentora, nastavnika ili ravnatelja, utoliko manja koliko su oni uspješniji, a sreća utoliko veća. Kad je uopće osnovan klub i koja je njegova djelatnost? Klub je osnovan pred nekakvih 7 godina. Djelatnost je sve što je unapređenje tehnike i napretka bez obzira na kojem polju i planu bilo, a na korist i dobrobit tih mladih ljudi koji u njemu sa svojim mentorom djeluju. Ali uz taj klub oni i svi mi surađujemo i sa drugim subjektima u okruženju, a to je policija, to je autoklub, to je društvo inženjera prometa, i uvijek se mogu organizirati različite aktivnosti bez obzira jesu li tehničke, jesu li prometne, jesu li bilo kojeg karaktera, ali variraju od godine do godine sukladno potrebi i idejama koje ti mladi ljudi imaju. Kako učenici reagiraju, da li ih ima u velikom broju ili nam više prevladavaju momci ili cure? A taj stari stereotip, jesu li momci ili cure, pa kao sve što pripada prometu, pripada momcima. A ruku na srce, one su upravo i napravile ono što se govori da smo svi sudionici prometa, i oni koji vozimo i oni koji pješačimo i koji prelaze cestu, bez obzira imali vozačku dozvolu, bili muško, bili žensko, i upravo u tome i je vrijednost onoga što su u zadnjem radu napravili, toliko da je pristupačno svima, ne samo onima koji jesu u školama ili autoškolama, nego i onima koji su sudionici, a nemaju pristupne informacije, a u stvari pričamo o onoj najmanjoj dječici. Znamo u kakvim vremenima živimo, nigdje nije baš bajno, svi ti projekti ipak nešto koštaju. Da li je teško pratiti korak sa svim tim inovacijama da ih realizirati? Ah, plakat, koliko je teško. Ruku na srce, uvijek možete napraviti nekad i nešto bez novaca kao što je ove godine, i sad da ne kažemo da je teško. Morat ćemo se na neki način truditi da odradimo i druge projekte za koje treba novaca. Nekad se novaca ima malo više, nekad malo manje. Mi sigurno nećemo stati raditi, bez obzira i da nema novaca, radit će se nešto sa malo novaca ili samo s olovkom i papirom ili samo promocijom na nekakvoj gradskoj prometnici ili rivi za prezentaciju bilo kome, ali bi bilo lijepo da imamo nekakve iznose i da kao zajednica računamo na promet kao na ozbiljnu stvar, jer je to u stvari jedan veliki poligon gdje nam je znanje izuzetno potrebno, ne bi li skrbili o životima i zdravlju ljudi koji sudjeluju u prometu, a kad sve zbrojite, to su u stvari svi. Punih 7 godina od kad postoji Klub mladih tehničara Dalmatinac pri prometnoj školi, vi ste mentor ovim mladim ljudima. Da li je zainteresiranost djece nekako narasla kroz sve ove godine s obzirom na dobre rezultate koje postižete na natjecanjima? Pa ja mislim da je razlog tome što ima široki izbor. Puno se djece upisuje, među tom djecom ima koji su zainteresirane, koji su manje zainteresirane. Neki vole fejs, neko voli prvu kladionicu, neko voli štrebat, a neko voli se zabavljati sa tim malim stvarima, vintat ono što se zavidava, vide i tako dalje. Te vide smo zavidavali prošli godine dok smo imali novaca, sad kad nema novaca više smo uključili mozak. Pa se onda našo cure koji su eto imale priliku da naprave nešto za one najmanje, za najmlađe. I tako je nastala mala prometna početnica. Čuli smo od mentora za vaš projekt prometnu početnicu, a sad nam ti reci što je to prometna početnica? Prometna početnica, znači to vam je program koji je namijenjen djeci da šta zabavnije i lakše nauče ono kako ići od škole do kuće, od kuće do škole, kako to sve ide, auta, ceste i tako to, semafori i eto. Koje djeci, kojem uzrastu je to točno namijenjeno? To vam je djeci za djecu od 5 do 8 godina. Tako otprilike, ono dok pođu u školu da se naviknu kako di šta treba ići. Koliko dugo je trebalo za izraditi ovaj projekt? Otprilike mjesec dana, trebalo se to sve slikat, pa staviti u prezentaciju, pa zvukovi to, da bude djeci zabavnije. I kako je bilo raditi, je li to bilo zabavno?
A pa je, bilo je zabavno, mislim, profesor nam je tu pomagao dosta i mentor i tako. Iako je školska godina tek počela, vi ste već obišli dosta gradova, dosta natjecanja. Kako djeca reagiraju na ovaj vaš program? Pa djeca su bila jako zadovoljna i svi su bili sretni, pogotovo oni, zato što smo im pomoću tog projekta, kad bi bio točan odgovor, stavili smo im zvukove da viču, na primjer, bravo, na primjer, kao druga skupina djece, a kad je bio odgovor ne, onda su oni kao vikali ne, kao to nije točno. Tako da su bili oduševljeni, bilo im je zanimljivo i stvarno im je bilo jako drago sudjelovati u tome, bilo ih je stvarno previše. A i za svako dijete pripremili ste nagradu, to je diplomu? Jesmo, pripremili smo nagrade i diplome. Prvo smo obilježili odgovore, pisali njihova imena i tu smo stavljali je li odgovor točan ili netočan, a zatim onaj koji je imao najviše točnih odgovora, njemu smo dodijelili malu diplomu. Kakvo je znanje u principu djece? Da li više ima točnih odgovora ili netočnih? Pa više ima točnih odgovora. U principu znaju šta je auto, šta je avion, znaju odgovore, znaju kako preći preko ceste, tako da ovo samo je kao mali primjer da još bolje usavrše to svoje znanje. I onda je tako lagano došlo i zlato. Kakva je bila reakcija kad je pročitala vaše imena da ste pobjedile? Pa prvo je bilo ono treće mjesto, nismo tu, drugo, opet nismo tu i onda ono prvo prozivaju nas, ono ostali smo kao ozbiljno, baš smo bili sretni i ono, stvarno nam je bilo drago. Nismo mogli vjerovati da je naš projekt toliko uspješan i da su ljudi stvarno bili sretni sa njim.